Ožujak je bio jako dobar mjesec u kojem je fond ostvario oko 0,70% prinosa. Ogromni američki program državne potrošnje koji bi trebao pomoći bržem oporavku ekonomije od posljedica pandemije povećao inflacijska očekivanja i doveo do brzog skoka kamatnih stopa, odnosno pada cijena obveznica, krajem veljače i početkom ožujka. Mi smo se u ožujku kao i u veljači branili od daljnjeg pada prodajom najosjetljivijih obveznica, djelomičnim hedžiranjem kroz opcije i manjom investiranošću. Na obveznicama smo uspjeli zaustaviti trend pada kroz spomenute akcije i dobrodošlu pomoć Europske centralne banke koja je najavila povećanu kupnju državnih obveznica kroz jedan od svojih fleksibilnih programa. I tako jasno naznačila da će biti aktivni sudionik koji će intervenirati u slučaju bržeg rasta stopa koji otežava oporavak eurozone. Dionička tržišta istovremeno su bila vrlo pozitivna u ožujku. Svjetski indeksi su praktički dosegnuli svoje najviše razine na krilima većeg američkog stimulansa, oporavka ekonomskih indikatora i očekivanja bržeg tempa procjepljivanja stanovništva. U dioničkom dijelu portfelja smo stalno nastojali održati punu investiranost, što se isplatilo s obzirom da je praktički sav pozitivni prinos u mjesecu došao iz ulaganja u dionice. Mislimo da će na obvezničkim tržištima biti još volatilnosti i da je i dalje povećan rizik rasta stopa, i to naročito u Americi. I zato ćemo nastaviti s opreznim pristupom u tom dijelu portfelja. Što se tiče dioničkog portfelja, tu smo i dalje skloni cikličkim dionicama i indeksima, iako su isti na svojim vrhuncima, jer vjerujemo da tema globalnog oporavka još nije istrošena.